Rukometaši Spačve prošloga su vikenda ostvarili prvu ovosezonsku gostujuću pobjedu, četvrtu ukupno. U okviru sedmoga kola u Zagrebu su bili bolji od domaćeg Metalca, o čemu smo već izvijestili, a ovom zgodom donosimo i informaciju o tome da je termin njihove nove prvenstvene obveze, one iz osmoga kola, promijenjen. Naime, momčad Zameta trebali su ugostiti ove subote, no zbog obveza riječkog sastava u trećem kolu EHF kupa protiv njemačkog Metzingena, spomenuti dvoboj pomaknut je na sljedeću srijedu, 23. studenog, s početkom u 19 sati.